dječja predstava Pinokio u Konavlima. U sklopu 6. po redu Epidaurus festivala samostan Svetog Vlaha u Prigorju gostio je sinoć Pinokio u Konavlima. Dječja predstava koja je izmamila oduševljenje brojnih mališana nastala je kao kombinacija umjetnosti i revolta. Zapravo mene jako pogodilo jer sam rasla u Cavtatu s nonom, da u Cavtatu više nema kina, da u cijelim Konavlima nema kina, da djeca iz Konavala moraju u kino u grad. To je jako daleko, to je jako nezgrapno. Uz cijele obaveze i sve breme što nose sa sobom i školskih obveza. I evo, tako sam došla zapravo na ideju, ajmo nešto napraviti. Prva je bila projekt Ivica i Marica, onda Mačak u čizmama, pa Ježeva kućica. I onda meni jedan od najdražih lutaka svijeta, Pinokio. A da je predstava bila pun pogodak, najbolje znaju oni. Najviše mi se svidjelo kad je Pinokio postao pravi dječak. Pinokija. Ja jako volim Pinokija i volim gledat te crtiće jako. Svidjelo mi se ono kad je Pinokio postao pravi i cijela priča. Najviše mi se svidjelo dok su ukrali zlatnike Pinokiju. Pinokio u Konavlima izveden je u suradnji sa dječjim kazalištem Ivana Brlić-Mažuralić iz Slavonskog Broda. Drago nam što smo bili pred ovolikim brojem publika ovdje kod vas. Po prvi puta smo ovdje i nadam se, pretpostavljam da neće biti posljednji. Ambijent je fantastičan, evo i publika u ovoliko velikom broju, nismo mislili da će tako biti. Organizacija ovakvog događanja, poglavito u ovom ambijentu, sve je samo nejednostavna, kaže nam prva žena festivala Ivana Marija Vidović, koja ističe kako je u samim početcima bilo sumnjiv uspjeh. Kad sam započela Epidaurus festival, mislila sam da će biti strogo klasična glazba, budući da je to moja struka, ja sam pijanistica i onda kako imam versatilnu dušu i dijete sam sama po sebi, onda sam počela malo tu da vozat autom i biciklom. Ja onim vidio ovo, uđimo ovdje i počnem malo akustiku, ispravam i zapravo prvi projekt je bio prva opera u Konavlima 2008. godine gdje su mi svi rekli da sam malo... No kaže, na to se nije puno bazirala, vjerovala je u svoj projekt, a nasmijana dječja lica pokazuju kako je bila u pravu. U sklopu ciklusa